koliko će ova presuda Kovačević uticati na pregovore koje izmjena izborno zakonodavstvo Bosne i Hercegovine? Pa mislim da neće uopće. Ona je sama po sebi poslala jednu poruku tog odnosa politike i jedne takve institucije, suda za ljudska prava, Europskog suda za ljudska prava, ali već sam ja kazao, ona će sad snažno pojačati naše zalaganje za legitimno predstavljanje u institucijama gdje se odlučuje o kolektivnim pravima, znači i u predsjedništvu i domovima naroda. I s te strane mi ćemo već od idućeg tjedna intenzivno krenuti raditi na izmjenama izbornog zakona kao jednom od 14 uvjeta. Presuda će biti i budući, jer vidite da to vrlo organizirano se priprema, ljudi koji tuže tobože Bosnu i Hercegovinu, da bi korigirali ustav ili dejtonsko okruženje i ambijent i prilagodili ga nekim drugim standardima. Mislim da u ovom trenutku će samo otežati onima koji su bili uvjereni da će time napraviti neki novi iskorak. Ustav Bosne i Hercegovine se ne može mijenjati na takav način. Ne može se transformirati jedno urođeno društvo, jedno građansko društvo kako je neko priželjkivao i odmah se oko toga izjašnjavao. A vidite te osobe kako mijenjaju tu svoju nacionalnost, odnos prema nacionalnom, pa su danas predstavnici jednog, drugog, trećeg naroda, a onda slavodobitno komentiraju te presude prije nego što su objavljene. Evidentno jako uvezano, ali evo ja mislim da će napraviti štetu tim ljudima koji su upravo na takav način iskombinirali čitav tu aktivnost. Vrlo jasan odgovor, izbornim zakonom idemo, tražit ćemo vrlo jasne odredbe kad je u pitanju legitimno predstavljanje kostimnih naroda i u predstavništvu domove naroda.